kız. Hvala Bogu da ste dobro. Kako ste vi? Iskreno, grozno. Ali sigurna sam da ne može biti gore od ovog i to me tješi. Ali imam vijest. Svidjet će vam se. Ostavljam se Vukovščaka, gotovo je. Ne. Nije gotovo, Lucija. Nije gotovo. Ima još jedna priča. Najmračnija. Najtužnija. Moja priča.